da bi potencijalno ulaganje Veta na samitu NATO-a Hrvatskoj prouzročilo nemjerljivu štetu. Na što konkretno mislite i mislite li da bi se to moglo reflektirati na neke druge procese poput ulaska Hrvatske u šake? Pa to vam je, znate, manipuliranje određenim divičajem koji zapravo i ne postoji. Dakle, ne postoji tu nekakav veto, naravno, postoje blokade. Hrvatska je naravno da je bila i poslije, bila je i protiv slovenske blokade, također i protiv blokade grčke pa i bugarske. To zapravo nije europski, znate. Mi se ovdje trebamo solidarizirati, znate, sa svim onima koji žele članstvo u NATO savezu. Predsjednik bi trebao znati, on je u jednom izjavi čak i rekao da Crna Gora nije članica NATO-a, za Boga, pa članica je NATO-a već duže vrijeme. Treba poznavati činjenicu da su strateški dokumenti također i politika otvorenih vrata na koje smo se mi isto tako kao zemlja članica obvezali. Pa politika otvorenih vrata znači da svaka zemlja aspirantica koja je ispunila odgovarajuće uvjete ima pravo uputiti aplikaciju, može aplicirati, može zatražiti prijam u članstvo. A budući da se ovdje radi doista o istaknutim zemljama, lučonošama, paradigmama demokracije, ljudskih prava, vladavine prava, koja može biti uzor svim zemljama, onda su te zemlje itekako dobrodošle. I to i vrlo je pogrešno vezivati to uz pitanje Bosne i Hercegovine. Ovo ne pomaže Hrvatima u Bosni i Hercegovini, što sam već rekao, upravo im odnemaže. I upravo ide na mlin onima koji ih naglasavaju. Dakle, mi imamo jedan drugi put, strpljiviji put, put, vjerodostojan put, proces koji se odvija kroz s našim partnerima, s našim saveznicima, kroz europski put i naravno s našim partnerom Sjedinjenim Američkim Državama. Ja sam siguran da je to dugačak put, jer da je to Milanovićeva vlada već učinila prije 10 godina, mi bismo danas sigurno već vjerojatno imali promjeni izborni zakon. Nego mi zapravo upravo sada zbog tog nerada, zbog tog ignoriranja, dakle, Milanovićeve vlade od 2011. do 2015. godine, pa naravno i ranije, jer nije sve počelo od 2011. nego je i Račanova vlada 2000. godine prvo što je učinila je posebne odnose, donijela odluku o ukidanju posebnih odnosa s Federacijom Bošnjačko-Hrvatskom. I naravno sve je radila protivno interesima Hrvata u Bosni i Hercegovini.